בוק, מאמא מדו. בוק. גלה, מאמא מדו. ברצו מדו. I seka medo se igraju s kockama. Bok, braco medo. Bok, seka medo. Baš se lijepo igrate s kockama. Što to gradite? Gradimo kuću, mama. Visoku kuću. Mama, a kako se gradi prava kuća? Isto od kocaka. Dobra ideja. Ali ne. Pravu kuću gradimo na gradilištu. Od raznih materijala, kao što su drvo, cigla ili beton. Na gradilištu se može graditi kuća u kojoj živi obitelj. Zgrada u kojoj živi puno obitelji. Vrtići, škole, te razne ceste, mostovi ili tuneli. Mama, možemo li otići na gradilište i tamo vidjeti kako se gradi prava kuća? Možemo, ali pazi! Na gradilištu moramo nositi žutu kacigu, jer na nas može pasti cigla ili alat. Gradilište je opasno mjesto i ne smijemo ići tamo bez pratnje. Okej? Okej! Gradnja kuće počinje kopanjem zemlje uz pomoć bagera, koji kopa rupu s velikom rukom. Nakon što se iskopa rupa, radi se temelj kuće. Temelj je betonski pod na kojem se gradi kuća. Radi se od betona s kojim treba raditi brzo i stalno ga miješati da se ne stvrdne. Na temelju se grade zidovi. Zidovi se grade pomoću cigle. Baš poput vaše kuće od kockica. Mama, zašto ova kuća nema prozore i vrata? Imaš pravo, seka medo. Trebamo ostaviti praznine u zidu gdje će biti prozori i vrata. Nakon što su zidovi s praznim rupama napravljeni, na zidove se mora staviti krov kako ne bi padala kiša ili snijeg u kuću. Mama, mogu li se sada staviti prozori i vrata? Može, seka medo. Imam jedan kviz za vas. Koje boje su ova vrata? Smeđe! Bravo, djeco! Nakon što su napravljeni zidovi, krov, prozori i vrata, vrijeme je da se kuća uredi izvana i iznutra. Vani se kuća boja u lijepu boju, a unutra se oboje zidovi i stavi namještaj poput kreveta, kauča i stola sa stolicama. Idemo sada izgraditi kuću zajedno. Što ide prvo? Da. Temelji. Što ide nakon temelja? Ne. Krov ide zadnji. Nakon temelja idu... Da. Zidovi. A što ide nakon zidova? Tako je. Krov. Bravo. Izgradili smo kuću. Mama, na gradilištu ima puno vozila. A koja su to vozila? Dobro pitanje, braco Medo. Na gradilištu ima puno vozila koja pomažu u gradnji kuće, zgrade ili ceste. To su bager,
koji služi za kopanje rupa u zemlju. Ima kabinu u kojoj radnik sjedi. Ruku s lopatom koja kopa zemlju. I kotače ili gusenice na kojima se kreće. Kamion kiper je kamion koji služi za prijevoz zemlje ili pjeska koji bager iskopa. Kamion mješalica je kamion koji na sebi ima veliku mješalicu za beton, a ona se stalno okreće u krug kako se beton ne bi stvrdnuo u mješalici. Valjak je veliko teško vozilo koje ravna zemlju sa svojim valjkom dok ga kotrlja po podu. Dizalica ili kran je visoko vozilo koje može visoko dići teške stvari. Buldožer je veliko vozilo koje služi za to da gura zemlju i napravi mjesta za kuću. Viličar je malo vozilo koje ima vilice i s tim vilicama može dići u zrak teške stvari pa ih nositi gdje god želimo. Gdje vozi ovo vozilo? Da, bager vozi na gradilištu. Gdje vozi ovo vozilo? Ne, motor ne vozi na gradilištu, nego vozi na cesti. Gdje vozi ovo vozilo? Da, kamion mješalica vozi na gradilištu. Gdje vozi ovo vozilo? Da, auto vozi na cesti. Gdje vozi ovo vozilo? Da, bus vozi na cesti. Gdje vozi ovo vozilo? Da, valjak vozi na gradilištu. Bravo! Mama, što su ove stvari? Izgledaju kao tatine igračke iz garaže. To nisu igračke, seka Medo. To su alati. Alate možemo primiti u ruke i onda s njima graditi ili popravljati stvari. Ovo su neki alati. Čavli su tanke igle koje se mogu zabiti u zid da se objesi slika ili zabiti u drvo da se čvrsto drži. Čekić je alat koji služi da udarimo čavle. Vici ili šerafi su slični čavlima, ali imaju navoje oko kojih se vrte, a služe da stvari drže skupa. Odvijač ili šerafciger je alat koji služi da zavijemo ili odvijemo vijke, to jest šerafe. Ključ je alat koji služi da isto zavijemo vijke, ali i matice. Matice su male rupe u koje idu vijci. Pila je alat za rezanje drva. Klješta su alat koji služi za čupanje. Naprimjer, čupanje čavla iz daske ili zida. Bušilica je alat na struju koji služi za to da se napravi rupa u zidu. Metar je alat koji mjeri koliko je nešto dugačko.
Lopata je alat koji služi za kopanje zemlje. Baš kao i bager, samo je puno manja od bagera. Miješalica za beton je alat koji miješa beton. Isto kao kamion miješalica, samo je puno manji. Tačke su malo vozilo koje služi da nosi razne stvari, poput zemlje, drva ili alata. Ljestve ili lojtrice su stepenice koje se mogu staviti na bilo koje mjesto i služe za penjanje gore i spuštanje dolje. Tata Medo treba pomoć. Treba objesiti sliku obitelji Medo. Prvo treba zabiti čavle u zid pomoću čekića. Idemo brojati s tatom Medom do klupa čekićem. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo! Pomogli smo tati Medo zabiti čavao u zid. Sada možemo objesiti sliku obitelji Medo. Bravo! Naučili smo što je to gradilište. Hvala obitelj Medo što ste nas naučili. Pa pa! Pa pa!